Najhladnija i najsjevernija pješčana pustinja na svijetu. Golema pustoš koja se proteže južnim dijelom Mongolije i sjeverom Kine. Ovo je pustinja u takozvanoj kišnoj sjeni, koju stvara gorski lanac Himalaja, na čijim se vrhovima zadržavaju kišni oblaci. Ovi polupustinski i stepski predjeli domovina su jednog od najvećih osvajača u povijesti čovječanstva, Džingis Kana. Mongolska riječ Gobi znači pustara ili pustoš. Gobi je ipak prije polupustinja nego klasična pustinja kakvu obično zamišljamo. Slikovite pješčane dine zauzimaju tek 3% Gobija. Ostatak tla je kamenit, suh i siromašan životom. Ovo je peta po površini pustinja svijeta, ali po razlikama temperatura najekstremnija. Ovdje temperature variraju od minus 40 do plus 50 Celzijevih stupnjeva. Na prostranim stepama u pustinju Gobi nekoć je nastalo jedno od najvećih carstava u povijesti. Teško je zamisliti da je sve stvarano na otvorenom, jer mongolski vladari nisu stanovali u čvrstim građevinama. I danas većina Mongola živi u tradicionalnim šatorima u kojima je i naša mala snimateljska ekipa za vrijeme ovog putovanja boravila. Ako bismo nešto iz tisućljetne mongolske tradicije trebali izdvojiti, to je njihova vještina jahanja. Vještina s kojom su osvajali gotovo cijeli u tadašnje vrijeme poznati svijet. Mongol i danas, unatoč suvremenim prijevoznim sredstvima, gaji ljubav prema konjima i jahanju. Kao da je u njegovoj svijesti zapisano da s konjima može prevladati i najteže krize ako ih pogode. Za automobil može ponestati nafte, dijelova i novca, ali konj će uvijek naći pašu na nepreglednim stepama. A najvažnije je za Mongola da jašući osjeća punu slobodu. Put do pustinje Gobi počinje iz glavnog mongolskog grada Ulan Batora. U Ulan Batoru, glavnom gradu Mongolije, živi trećina sveukupnog stanovništva. Ulan Bator pomalo podsjeća na neki zabitni ruski gradić, što je razumljivo zbog donedavnog snažnog utjecaja Rusije. Čini se kao da je u ovom gradu sačuvano nešto od onog socijalističkog šarma što ga je Sovjetski savez svojedobno donio na ove prostore. Ipak se u Mongoliju polako vraća duh tradicije koju je komunistička revolucija sustavno zatirala. Premda smo se u Ulan Batoru ugodno osjećali, morali smo ga brzo napustiti, jer naš su cilj stepski i pustinski prostori Gobija. Vozimo se nepreglednim stepama što se protežu prema jugu Mongolije, sve do ruba pustinje Gobi. Nekoć se uda putovalo na konjima ili na dvogrbim baktrijskim devama. Pa čak i danas, kada se automobilom može gotovo posvuda, te su životinje u Mongoliji na cijeni.
Na putu prema Gobiju zaustavljamo se u Karakorumu, kratkotrajnoj mongolskoj prijestolnici koju je 1220. godine osnovao Džingis Khan. Današnjim gradićem dominiraju ostaci velikog hrama Erdene Zukid. Ovo je najstariji budistički samostan u Mongoliji, objašnjava mi naša domaćica Mongolka Gana. Samostan je sagrađen u 13. stoljeću, kad je Karakorum 40 godina bio glavni grad Mongolije. Nakon smrti Džingis Kana 1227. njegov nasljednik Kublai Khan premjestio je prijestolnicu u današnji Beijing. Posebno nam pljeni pažnju veliki kotao u kojem su kuhali hranu za mongolsku vojsku. Karakorum su najprije rušili Mandžurci, a ono što je iza njih ostalo, dokrajčili su Staljinovi vojnici u borbi protiv opijuma za narod, religije. Gana nas iz Karakoruma vodi na jug do ruševina nekadašnjeg samostana koji je nekoć bio dom za 1000 budističkih redovnika. Putnik po Mongoliji često nailazi na obredne gomile ovu, koje simboliziraju otvoreno nebo. Mongol nikada neće proći pored njih bez zaustavljanja. Običaj je da se oko ovua naprave tri kruga za prošlost, sadašnjost i budućnost. Ongin Kid je porušen za vrijeme ruske okupacije 1930. godine, a svi su redovnici ubijeni. Za vrijeme staljinističkih čistki ubijeno je oko 38.000 Mongola, među njima gotovo svi intelektualci i oko 18.000 budističkih redovnika. Gotovo su svi budistički samostani u Mongoliji sa svojim kulturnim blagom i bibliotekama uništeni. U pustinji Gobi živi posljednjih 1000 divljih dvogrbih baktrijskih deva. Nazvane su po drevnoj zemlji, a današnjoj pokrajini Baktrija, što se nalazi između planinskog lanca Hindukuš i rijeke Amudarija u današnjem Afganistanu, Uzbekistanu i Tadžikistanu. Najveći neprijatelj ovim životinjama je žeć, naročito zimi, kada se i ono malo vode smrzne. Zato one, da bi preživjele, jedu snijeg. Pripitomljene deve prave su pustinske i stepske krstarice. Na njih se može natovariti cijeli mongolski šator ger i danima putovati preko stepa ili pješčanih dina.
Kao malo koja životinja, ova se deva lako prilagođava na ljetne i zimske vremenske uvjete. Gobi je po ljepoti i raznolikosti jedinstvena pustinja. Suhi i neplodni predjeli sjeverne i sjeverozapadne Kine i prostranstva južne Mongolije na kojima rijetko padne kiša ili snijeg. Uzrok da je ovo mjesto toliko sušno je najveći gorski lanac na svijetu, Himalaje. Oblaci što dolaze s juga udaraju u ovu gigantsku prepreku između indijskog podkontinenta i središnje Azije, pa se uzdižu u vis i svoju vlagu u obliku kiše i snijega ostavljaju na planinskim obroncima. Zato visoravni Tibeta i Gobija sa sjeverne strane ostaju bez dovoljno oborina. Pustinja Gobi je nekad, prije stotinjak milijuna godina, bila plodno područje. Dokaz tome su brojne okamine kostiju i jaja dinosaura, koje se čuvaju u Mongolskom arheološkom muzeju. Znanstvenici su, zahvaljujući tim nalazima, utvrdili da su dinosauri uzgajali mladunčad slično današnjim pticama. Najviše zasluga za pronalazak jaja i gnjezda dinosaura pripada jednom američkom paleontologu. Roy Chapman Andrews je 1920. godine došao u Mongoliju da bi otkrio vezu između majmuna i čovjeka i dokazao teoriju kako je Azija koljevka života sisavaca. Nikada nije pronašao dokaze o postojanju 20.000 godina starog naroda, ali je zato postao poznat po otkriću ostataka dinosaura. Andrews je uvijek bio odjeven u kaki odjeću sa šeširom na glavi i puškom u desnoj ruci, te je vjerojatno poslužio kao model za hollywoodskog junaka Indianu Jonesa. Još uvijek se u pustinji Gobi mogu pronaći okamenjeni ostaci pradavnih bića. To me je potaklo na lutanje pustinjom u potrazi za davno izgubljenim vremenom. Mnogi tvrde da se po okusu može utvrditi je li riječ o običnom kamenu ili dinosaurovom jaju. Ali ja po okusu ništa nisam mogao zaključiti. Činilo mi se kao da ližem običan kamen. Ja nisam baš siguran. Ali izgleda kao jaje. Je li dinosaurusovo ili nečije drugo, možda je svejedno za mene. Za nekog paleontologa je, ali za mene je najvažnija priča. Nešto smo našli. Područje današnje Gobija, po svemu sudeći, do prije otprilike 2000 godina nije bilo pusto.
O tome svjedoče mnogobrojni petroglifi što su ih drevni nomadski pastiri nekoć uklesali. Na ravnim stijenama prikazuju se prizori svakodnevnog života i životinje koje su odavno u ovim krajevima zbog suše nestale. Ovo je svojevrsna povijesno-umjetnička galerija na otvorenom. Zanimljivo je da sam slične crteže viđao i u drugim krajevima svijeta. Bolje rečeno, sretao sam ih na svim kontinentima, osim na Antarktici. Zato se često pitam, nije li drevni svijet nekada bio mnogo povezaniji nego što mi danas znamo? I nisu li možda sve civilizacije potekle iz istog korijena? Iako se Mongolija osuvremenjuje i sve više razvija infrastrukturu, svejedno još uvijek više od polovice Mongola živi nomadskim načinom života. Ali za nomadska plemena vremena se mijenjaju. Nomadi su ovisni o stoci, koje je sve manje zbog suše i sve oštrijih zima. Pustinja Gobi polako im, kako oni kažu, jede zemlju, a time i njihov način života. Posljednjih su godina ljetne suše i zimske studeni stočarstvu nanijele velike štete. Uginulo je nekoliko milijuna grla stoke, koja je za većinu nomadskih obitelji jedini izvor hrane. To je jedan od razloga što su mnoge obitelji napustile stepu i odselile se u gradove. Polupustinjska zemlja uskraćuje im i ono malo što je nekada davala. Izgleda da se pustinja stalno širi, a mnogi zato traže uzroke u globalnom zatopljenju. Mongolske stepe su prema nekim zapisima iz antičkog vremena zbog surove klime naseljavala samo nomadska stočarska plemena. Nikada u toj velikoj zemlji nije bilo gradova, nego su povremeno postojala manja naselja. Svejedno su tada neka mongolska plemena napadala Kinu, a posebice put svile, o kojem smo već pričali. U srednjem vijeku, Džingis Khan, sin poglavice malog mongolskog plemena, uspio je ujediniti mongolska plemena u državu, koja je postala svjetska velesila. Mongolsko carstvo se na vrhuncu svoje moći prostiralo na 35 milijuna četvornih kilometara, preko 100 milijuna stanovnika, što je bilo više od 50% svjetskog pučanstva onog doba. Ironija je povijesti da su tadašnji Mongoli prihvatili miroljubivu religiju budizam, premda su prolili više krvi nego je prolivano u oba svjetska rata. U pučkom vjerovanju se Džingis Khan još štuje kao bodhisattva ili božansko utjelovljenje samilosti i sućuti. Poznati putopisac hrvatskih korijena, Marko Polo, krenuo je u Kinu 1270. i ostao tamo 17 godina, radeći kao državni službenik. Na povratku u Europu 1295. godine opisao je svoja putovanja i omogućio Europljanima da upoznaju Mongolsko carstvo. Mongolski turizam bazira se na noćenjima u gerovima, vrsti šatora slično i kirgistanskim jurtama, što podsjeća na život kakav se ovdje stoljećima odvijao. Ovi su šatori prostrani i vrlo udobni, a rasklopivi nosivi kosturi im je od drvenih letvica. Cijeli se ger zajedno s platnom može natovariti na devu. Vrlo se brzo postavi i rasklopi. Zato Mongoli mogu brzo promijeniti mjesto boravka, koje je inače ovisno o paši i vremenskim prilikama.
Od plamtećih litica vozimo se nepreglednim pašnjacima 180 km na jug prema pješčanim dinama Kongor. Ove su dine zapravo nastavak gorja Sevrej i Zulun. Prije dolaska u pustinju Gobi čuo sam pomalo nevjerojatnu priču o zagonetnom i opasnom crvu koji na svoje žrtve vreba zakopan u pustinskom pjesku. Prema opisima lokalnih nomada, taj debeli crveni crv, Alhoi korhoi, dug je od 20 do 40 cm i ubija štrcanjem smrtonosnog otrova ili električnim udarima na udaljenosti do 2 metra. Alhoi korhoi na mongolskom znači crv utrobe, a vrlo često ga povezuju s kravljom utrobom. Navodno crv prije napada polovicom svoje dužine izviri iz pjeska i napuhuje se, dok velikom brzinom ne ištrca otrov. Prvi ga je pokušao pronaći i istražiti češki istraživač Ivan Makerle. Ali zbog vjerovanja da i sam spomen tog bića donosi lošu sreću, teško je mogao išta saznati od lokalnog stanovništva, pa ostaje samo legenda slična onima o američkom Bigfootu ili škotskom čudovištu Loch Ness. Pješčane dine s planinama u daljini čine ovaj krajolik spektakularnim, naročito kad se predvečer spusti sunce i iscrta mnoštvo slikovitih sjena, što ističu zanimljive i elegantne grebene golemih pješčanih dina. Ovo područje zovu još i pjevajuće dine, zbog zvukova koje proizvodi pjesak padajući iz grebena u podnožje. I sam se uvjerih u postojanje zanosne pjesme pjeska što mi se osipa pod nogama. Zvuk me podsjećao na prigušenu igru orgulja. Gobi je vrlo slikovita pustinja. Malo gdje sam uživao u neobičnoj ljepoti pjeska kao ovdje na dinama Gobija. Činilo mi se kao da hodam površinom nekog drugog nepoznatog svijeta. Čudno mi zvuče saznanja kako ovi krajevi nisu oduvijek bili pod pjeskom i da će pjesak možda pokriti još više stepskih područja. Kako sunce pada prema horizontu, sjene se produžuju i mijenjaju sliku krajolika.
tome, po ko zna koji put, podsjeti kako je sve na ovom svijetu podložno promjeni. Desetak kilometara južnije pustinju siječe granica s Kinom. Na kineskoj strani pustinja se proteže autonomnom pokrajinom unutrašnja Mongolija. Prelazak tog dijela pustinje gdje je Mongolija graniči s Kinom planirali smo na devama. Jahanje na dvogrbim devama mi se učinilo da je prilično neudoban način prelaska pustinje. Ove su deve ipak više tovarne nego jahače životinje. Osim toga, one su naučile na karavane i bilo kakvo izdvajanje im nije po volji. Široka stopala ovih stvorenja kao da su stvorena za hodanje po sipkom pjesku. Moja deva nije slušala zapovjedi, ma kako glasno vikao. Kako se dan bližio kraju, činilo mi se da me ipak bolje sluša.
Kada smo stigli u logor gdje smo namjeravali spavati, odnekud je dojahao dječak koji mi je razbio iluziju o mom znanju jahanja deva. Tako se prirodno ponašao da sam mu zavidio. Stalno sam, za vrijeme putovanja po Mongoliji, zavidio mongolskim jahačima dok sam ih gledao kako lepršavo jure na konjima po nepreglednim stepskim prostorima. Podsjećalo me je to na djetinjstvo kada sam imao prilike jahati na konju. Zato sam isplanirao da zadnju etapu putovanja prijeđemo na konjima, od nacionalnog parka Hustaj do blizu Ulan Batora. Kada sam došao do domaćina koji iznajmljuje konje, vidio sam da ima samo jednoga, ali mi je on brzo objasnio da uzmem tog konja i s njime odjašem po ostale, koji su pasli na horizontu. Jahanje mongolskim stepama me vratilo u najradosnije trenutke djetinjstva. Osjećao sam neograničenu slobodu i sreću zbog načina kretanja koje sam gotovo zaboravio.